Top 10 kuća u Minecraftu. Na 10. mjestu se nalazi ova kuća. Da vidimo, hoćemo da je vidimo iznutra. Evo, tu je krevet za spavanje. Ovo je dole. Evo ga je dvorište. Idemo. Na 9. mjestu se nalazi ovo. Kućica meni je. Znači, evo, ovdje je kodrivna soba, ovdje je spavaća soba, tamo su još neke sobe, sad nećemo ići tamo, evo, ovdje nam je bašta, cvećem, idemo, na 8. mjestu se nalazi ova kuća, kamena kuća, i, evo, ovako izgleda hodnik, ovdje je dnevna soba, ovo je dvorište. Na 7. mjestu se nalazi ova kuća. Idemo iznutra da je vidimo, a vidite tu je ko. Ovdje je jedna soba. Sad ćemo da vidimo drugu sobu. Evo još jedna soba. I gore se nalaze još dve sobe, ali nećemo ih za sada, evo vidite i drvo ima gore, znači moderna kuća. Na 6. mjestu se nalazi ova kućica, lepa je, na 2 sprata, vidite ima i kamin, dnevna soba, vidite, ovdje je malo dvorište, nema ništa, ali dakle, na 5. mjestu se nalazi ova kuća sa bazenom, vidite, modern bazen, ima i sudobran, ćemo da vidimo, evo sad unutra, evo vidite, evo, to je prava kuća. Idemo sada na 4. mjestu, se nalazi kuća sa vodopadom. Evo iznutra. Nije loša. Na 3. mjestu se nalazi ledena kuća. Vidite. Kohohej. Idemo. Na 2. mjestu se nalazi ova bijela kuća. Leten. Vidite, ima fontana ko bajeri. Krov. I na 1. mjestu se nalazi, ovo vidite kako lepa bašta, ograda, evo na 2 sprata, garaža za kola, ovdje je ulaz unutra, vidite ovdje ima stepenice, spustite se. I to je bilo sve za ovaj klip, lajkujte i subscribe-ujte, pozdrav.